Na početku trećeg tisućljeća možemo slobodno reći da je stres uzročnik broj 1. 2/3 naših posjeta liječnicima možemo zahvaliti stresu. Stres može biti kratkotrajan, može biti mali, to je recimo kad nam se neugodno je pa nam se obrazac crvene ili kad govorimo pred velikim skupom ljudi, pa nam se recimo noge tresu tako da mislimo da se vidi i usta nam se osuše. Ili recimo ako smo u opasnoj situaciji može nam čak dati snagu i spasiti nam život. Isto tako ako je stres dugoročan, nikakvi antistresni vitamini nam neće pomoći, znači on čini da nam se leđa i vrat i glava grče i jednostavno zato zabrinute ljude boli vrat i leđa. I on nas čini budnima po noći, a tijelo drži pod pritiskom tokom dana. Znači, ako traje godinama, ako traje duže, on će nas jednostavno pojesti i na kraju ćemo doživjeti neki kancer. Znači, kako stres djeluje? Znači, mozak je proširen sa širokom mrežom živaca do svakog organa i mišića i abnormalna kemija mozga jednostavno utječe na kemiju cijelog tijela. Psihosomatska medicina je znači posvećena proučavanju i odnosu tih kemija i znanstvenici danas znači ne idu dalje od kemije, znači ljude smatraju samo malo većim kemijskim životinjama, skupinom kemije i kemikalija i misle ako su riješili abnormalnu kemiju mozga da su riješili problem. Međutim, problem nije samo fizički, problem je u konačnici duhovan, jer mi nismo samo fizička bića, mi se razlikujemo znači najviše od čimpanzi, pasa i mačaka i guštera po tome što smo duhovni, znači imamo tu dimenziju duhovnosti koju nema ni jedna životinja. Znači, naš duh je rođen sa željom i potrebom da spozna Boga i ako nema te spoznaje, naš duh je u kaosu. I onda dolazi recimo nekakav stres i taj stres remeti našu iluziju unutarnjeg mira koju mislimo da imamo u duši i možemo u stvari prepoznati da nam je duh u kaosu. Možemo znači potražiti Boga da onda napravi red u našem životu. Možemo usporediti čovjeka koji ima Božji mir, koji ima tu spoznaju, sa roniocem koji roni 30-40 metara u moru. Iznad njega može biti orkanska bura, a on ne osjeti ništa. Osobno sam razgovarao sa čovjekom koji je bio u Drugom svjetskom ratu, znači naletio je na njemački mitraljez, uniforma mu je Americi su mu cijelu uniformu izdrapali, izderali, ali njega nijedan metak nije okrznuo. Zašto? Zato što je u tom trenutku zatražio Božju zaštitu. Znači mi ako imamo Božji mir, ako imamo Božji blagoslov u svom životu, mi možemo biti izloženi stresom, ali jednostavno ćemo biti kao pod staklenim zvonom i na taj način znači stresori neće dopirati do našeg srca i naše zdravlje će znači u velikoj mjeri biti zaštićeno i blagoslovljeno.